Miona Jovanović i Nenad Aleksić ša pojavili su se sinoć na žurki elite, a ona je odmah prokomentarisala reakciju porodice na njeno učešće u realitiju, s obzirom da su se sukobili još u finalnoj večeri. Situacija nije bila zavidna, baka je burno reagovala, svađale smo se i pre ulaska u realiti, mislila je da će Beograd da me proguta nisam htjela da radim u nekoj apoteci, da nađem nekog finog gospodina, ovo nije 15. vek, rekla je mi ona prvo, moji se toliko mešaju, ne znam zašto, razočarali su me roditelji, baka. Njihova reakcija na finalnoj večeri je neprimerena, idu protiv mene, kazala je mi ona pred našim kamerama, izlazi sad pesma, duet, pa onda njena solo pesma. Mija Borisavljević je rekla da mi je karijera uništena to je jako ružno što kaže, samo ću joj reći, nema na čemu. Nema na čemu, Mija. Vezano za njenu karijeru. Ako me razumete šta hoću da kažem. Moja karijera će biti gotova kad ja budem želeo, rekao je šabesno.